Dota je. Dota je, pa to je Radio Kapina, ajde te tu. www.rhzk.hr. Poštovani slušatelji i slušateljice, evo u 10 sati i 15 minuta želit ću vam dobar dan i dobrodošlicu u našu emisiju Dnevni ritam. Danas nam je četvrtak, evo s obzirom da znate da nam je na temu gospodarstvo, na redu naravno, zatim tribina načelnika i gradonačelnika. Tako smo si danas ovog vrućeg četvrtka pozvali u goste dragog nam načelnika, novog načelnika koji dolazi upravo iz atraktivnih Krapinskih Toplica u koje bi rado svi pošli ovih dana. No prije svega ću vas pozdraviti, gospodin Ernest Važić sa nama u studiju Radio Hrvatsko Zagorje Krapina po prvi put na ovoj novoj funkciji. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav svim slušateljima Radio Hrvatsko Zagorje Krapina. Evo, hvala što ste nam došli kako bi naravno malo popričali o primopredaji vlasti, vašoj novoj funkciji, kako ste se snašli i evo ovim prvih, možemo reći, 2 tjedna. Vidimo da radite ovako punom parom, da ste se primili posla, kad god vas nazovemo, stalno imate nešto novo reći, stalno su neke aktivnosti u Krapinskim Toplicama u tijeku, tako da ne sumnjam da ćete vi ostvariti onaj vaš cilj, vratiti Krapinskim Toplicama na neki način onaj stari sjaj kao što je to bilo prije možda kojih 12-15 godina. Za početak, primopredaja vlasti je obavljena, još samo da dodam da ste pobijedili na izborima ispred koalicije HDZ, HSS, ZS i kako ste stanje ovako zatekli vaših prvih nekoliko dana kao načelnik. Eto, službena primopredaja je prošloga ponedjeljka, ali zapravo ja sam bio i ranije član vijeća, upoznat sam sa problemima svoje općine i zapravo aktivno sam radio i prije službene primopredaje. Prvo zapravo što se zateklo su zapravo posljedice te duge zime i dakle definitivno će biti veći računi za još koji su nataloženi vezani uz zimsko održavanje, a i na posljedice ovih elementarnih nepogoda koje su bile prije izvjesnog vremena, dakle razni odroni i klizišta. To je bilo, dakle, prvi radni dan je zapravo bio na cesti u koordinaciji sa županijskim cestama i eto sa komunalnim djelatnicima iz općine. Evo, nažalost, da, zima je zaista ostavila štetne posljedice na području cijelog Zagorja, dakle i Krapinske Toplice nažalost nisu izuzetak u tome, ali vjerujemo da će se polako to sve sanirati i da ćemo iduću zimu dočekati spremniji možda. Eto, na tome intenzivno radimo. Danas sam baš imao jednu koordinaciju vezano u to i nastojat ćemo neke stvari preventivno odraditi da se idućih zima ne bi takve stvari događale, spriječiti ono što se može. Evo, i sami ste rekli, bili ste prije u vijeću, bili ste i predsjednik vijeća, predsjednik turističke zajednice Krapinske Toplice. Dakle, brojno iskustvo upravo vezano uz općinu već imate i posjedujete, a osnovni cilj vaše i kampanje i vašeg kandidiranja bio je zapravo da se Toplice obnove kao turističko odredište kako bi iskoristili svoje prirodne blagodati koje zaista imate puno. Toplice bi željeli vratiti u vrh turizma u Hrvatskoj kako bi bilo privlačno turistima ali i ulagačima. No svjesni smo nažalost da Toplice zaostaju posljednjih nekoliko godina u turističkom razvoju, iako je tu medicinski turizam jako jak. Jedna samo kratka ispravka, ako dozvolite. Dakle, prijašnja pozicija je bila pozicija direktora turističke zajednice, a kao načelnik sam po funkciji sada predsjednik turističke zajednice općine Krapinske Toplice. Naravno, s obzirom na svoje prirodne predispozicije i ljudsko-resursne predispozicije u Krapinskim Toplicama, naravno da smo mi predodređeni za razvoj turizma. Kad sam prije 4 godine organizirao okrugli stol na tu temu perspektive razvoja zdravstvenog turizma u Krapinskim Toplicama, prva konstatacija, da ključna konstatacija je bila da imamo zapravo puno zdravstva, a trenutno malo turizma. Dakle, općinski napori u mom mandatu intenzivno moraju biti usmjereni prema tome da se Krapinskim Toplicama vrati turistički sjaj. Upravo ste vi to pokušali i prošle godine prvim Badelfestom, o kojem ćemo isto tako pričati u našoj današnjoj emisiji. Svi željno čekujemo otvorenje bazena. Imate kakvih novih informacija? Evo, vlasnici hotela sada su Rusi.
Očekujemo naravno više i možda ruskih turista, ali ovaj vizni režim baš nam sad opet ne ide na ruku. Eto, zapravo što se tiče vlasništva hotela Kras u Krapinskim Toplicama, jedna hrvatska kompanija je vlasnik tog hotela koja je intenzivno prisutna i na ruskom tržištu i oni imaju ugovore sa partnerima u Rusiji, dakle definitivno možemo očekivati veći broj ruskih turista u Krapinskim Toplicama, a s obzirom znamo koja je to klijentela, za nas je to dobra situacija jer vlasnici definitivno su primorani i obnoviti svoje kapacitete da bi mogli prihvatiti tako zahtjevne goste. Jasno, evo i njima je u interesu također da se vodeni park otvori za time i hotelske goste i naravno ponuda će biti privlačnija. Bile su neke najave kako bi bilo to 1. svibnja, ali... Definitivno naša centralna atrakcija, mi ne možemo smisliti neku drugu atrakciju, ne trebamo smišljati toplu vodu, nju imamo i na osnovu toga trebamo graditi. Dakle, mi nismo odradili posao dokle i do onda dok je zadnja kapljica vode neiskorištena curi u potok. Dakle, vodeni centar očekujemo u skoroj budućnosti da bude otvoren. Neki dan sam bio u kontaktu sa vlasnikom vodenog centra i on najavljuje, ja ne bi ovdje se usudio govoriti o nekim terminima, jer evo, svjedoci smo toga da je da je to fleksibilan pojam kod te kompanije, ali dobro, nadam se da ćemo mi ćemo sve napraviti da u tom mandatu to doživimo, ali ja se nadam stvarno da otvorenje vodenog centra te prve faze bude ove godine, dakle tog zatvorenog vodenog kompleksa koji je ipak na impresivnih 18.000 kvadrata i da će se vrlo skoro nastaviti i sa zgradnjom vanjskog vodenog centra. Eto, odlično, dobre vijesti, informacije nam ipak donosite i imamo još jednu novost u prostorijama upravo turističke zajednice čiji ste bili direktor, sada dakle predsjednik, otvorena je nova turistička agencija Surel i to isto naravno doprinijet će tom razvoju i poboljšanju turizma. Pa kako ide toj agencija u ovih prvih nekoliko početnih dana, mjeseci? Pa koliko mjeseci? Ja vidim, oni jako puno rade na terenu i to je jedna incoming agencija koja je specijalizirana prvenstveno za ruske goste, ali to ne znači da oni, da ti gosti odsjedaju isključivo u Krapinskim Toplicama u Zagorju, da pa će većim dijelom zapravo oni odsjedaju kod nas na moru, ali je dobro za Krapinske Toplice da imamo tamo lociranu upravo jednu takvu agenciju. Uh-huh. Evo dok se drugi gradovi, pa čak i Krapina, ne mogu pohvaliti sa smještenim kapacitetima, u Krapinskim Toplicama je više od polovice. Evo, upravo kod vas imate zaista i hotele i ostale smještene kapacitete. Treba samo, naravno, kao što ste i sami rekli, i ulagače i turiste dovesti u vaše toplice. Što se tiče nekih drugih aktualnosti. Ali ja bih samo nadodao još da i postojeći kapaciteti kontinuirano trebaju raditi na kvaliteti. Mi imamo jedan dobar primjer u Krapinskim Toplicama, to je apart hotel Vila Magdalena, koji u ovoj situaciji, dok centralna, dakle turistička atrakcija Krapinske Toplice još nije otvorena, su se ipak uspjeli profilirati kao najbolji hrvatski kontinentalni hotel. Tu nagradu su dobili na danima turizma prošle godine. Osim toga imamo izuzetno kvalitetan privatni smještaj, trenutno 26 aktivnih domaćinstava, to je najjača koncentracija u Zagorju. Dakle, kad se otvori vodeni centar, mislim da neće biti problema što se tiče punjenja tih kapaciteta. Evo, bit će možda prostora i za jedan hotel Alea. Da, arhitektonsko-urbanistička studija je napravljena, evo, svako malo nekom potencijalnom investitoru šaljemo i prezentiramo, nemamo još konkretan ugovor, ali mi očekujemo, eto, u idućih godinu dana da ćemo naći ulagača. Naime, sam projekt je i u bazi projekata Ministarstva turizma i mi smo ga već sad, dakle, ulagaču i on već pripremljen za EU sufinanciranje. Uh-huh, evo, odlično, nadamo se da će naravno i dobiti zeleno svjetlo što se tiče financiranja. Urbanistički plan planirate usvojiti najkasnije do kraja ove godine, kao bazu naravno i za daljnje planiranje upravo i oko ovakvih nekih možda većih investicija. Upravo tako, naime, nema razvoja bez dobrog planiranja. Baza je naravno taj
urbanistički plan uređenja naselja Krapinske Toplice koji ćemo nastojati usvojiti do kraja godine sa ciljanim izmjenama na prostornom planu općine Krapinske Toplice koji dakle mora biti usklađen sada sa novim urbanističkim planom. Evo i sami ste nam već rekli u našem razgovoru da ste svjesni zapravo koliko su važni ti natječaji fondovi Europske unije, ali i drugi natječaji raznih institucija, ministarstva, fonda. Evo imate jednu i dobru nedavnu suradnju o kojem ćemo isto nešto pričati što se tiče niskoenergetskog vrtića u Krapinskim Toplicama. Dakle, projekata je dovoljno, ali to ne znači da se na tome treba stati. Treba se i dalje ulagati u projektne dokumentacije i imati viziju nekih drugih projekata. Jedan smo spomenuli, to je hotel Alea. Neki drugi možda? Pa ja bih rekao da projekata nema dovoljno. Zapravo mora, to je u tom smjeru moramo se fokusirati, dakle narednih mjeseci sigurno moramo uložiti još u projektnu dokumentaciju. Naime, svi ovi projekti koje navodite su ili na razini studije ili na razini jedne dobre projektne ideje, što isto međutim moramo ih sve dovesti do razine građevinske dozvole pa da možemo u svakom trenutku reagirati na natječajima koji slijede. Osnovni projekt koji mi izlazimo u Krapinskim Toplicama se zove Zeleno upravljanje destinacijom i on je zapravo kompilacija pet privatnih i pet javnih projekata i svi imaju određenu zelenu komponentu. Odlično, jako važno. To je jedan vrlo kompleksan projekt, ali za sada, po prvim informacijama koje smo dobili, vrlo solidno ocijenjen. Eto, nadamo se da će tako biti. Očekujemo i multimedijalni centar u Krapinskim Toplicama, odnosno bit će to zapravo prenamjena Doma kulture. Tako. Znamo da su vaše udruge jako aktivne. On je dio tog krovnog projekta Zeleno upravljanje, zeleno upravljanje destinacijom. Dakle, radi se o tome da se predispozicije koje već postoje da se maksimalno iskoriste. Mi imamo jednu vrlo kvalitetnu dvoranu u Krapinskim Toplicama, međutim trebaju privesti i novoj svrsi. Trebamo izmjestiti vatrogasni dom koji je u prizemlju dvorane na jednoj vrlo nefunkcionalnoj i nepraktičnoj poziciji kako bismo dobili nove prostore za seminarske dvorane, za proširenje knjižnice, za rad udruga i slično, a osim toga da dvorana bude na taj način opremljena da može podržati lokalnu turističku industriju kada treba organizirati nekakve kongrese, seminare, radionice, poslovne sastanke i slično. Evo, upravo toga u Krapinskim Toplicama ima poprilično. Evo, česti su i sastanci i kongresi, isto tako i koncerti, razno razna neke kulturna i društvena, možemo reći, zaista događanja. Da, pa eto, mislim da je ta društvena scena malo živnula kroz zadnjih godinu dana. Nedavno Hit Fest, uskoro Battle Fest, ako govorimo o tim zabavnim sadržajima, a u suradnju sa bolnicom moguće je naravno organizirati kongrese od nacionalne važnosti ili nadam se u skoroj perspektivi i od međunarodne važnosti. Evo, odgovorili ste me i na jedno pitanje koje sam vam htjela postaviti. Prošle godine održan prvi Battle Fest, dakle idemo dalje. Naravno, evo sad smo u pripremama, evo vrlo daleko smo već u tim pripremama da ove godine održimo i drugi Battle Fest, dakle to je zamišljeno kao jedna centralna ljetna manifestacija koja će svoju puninu dakako doživjeti onda kada bude otvoreni vodeni centar da svi ti kupači koji će preko dana se zadržavati u Krapinskim Toplicama da na večer imaju još jednog tjedna u srpnju kada slavimo mi svoj dan općine da mogu se još zadržati i zabaviti u Krapinskim Toplicama. Upravo ste vi bili inicijator, možemo tako reći, ovog Battle Festa? Da, pa lani, baš kad sam preuzeo dužnost direktora turističke zajednice općine Krapinske Toplice, eto, to se nekako poklopilo sa 150 godina od otvorenja kupališta koje je gradio bio Jakov Badel i eto, tom prilikom je općina dala tiskati jednu monografiju o Krapinskim Toplicama i osmislili smo
takvu manifestaciju koja je eto, jako dobro odjeknula. Moram priznati, svi me već ove godine pitaju hoće li ga biti opet. Dakle, prvi pa bio jako dobro zapamćen, a i u Badlovo vrijeme znamo što su bile Krapinske Toplice, pa onda ne sumnjamo da bi to one mogle biti u ovih 4 godine vašeg mandata. Pa definitivno smo inspirirani tim vremenom kad smo bili na međunarodnoj karti zdravstvenog turizma i dakle u tom smjeru moramo ići dalje. Evo, mi ćemo malo zasvirati, a vi poštovani slušatelji budite i dalje s nama jer se uskoro vraćamo u našu emisiju. Poštovani slušatelji, u emisiji Dnevni ritam naš je gost gospodin Ernest Svažić, načelnik općine Krapinske Toplice. Evo, čuli smo neke planove, neke aktivnosti koje se već provode i pripremaju u općini Krapinske Toplice. Čuli smo i saznali isto tako da uskoro ćemo se moći pozvati sve i na drugi Badl Fest. Nismo još spomenuli jednu zaista važnu investiciju u Krapinskim Toplicama, kako bi naravno se napravilo nešto i za najmlađe i za mlade obitelji i prinukali ih da zapravo ostanu u općini Krapinske Toplice, da ju ne napuste, jer će uskoro imati i novi niskoenergetski vrtić. Jedna velika investicija u općini Krapinske Toplice, gradi se na zemljištu župe Presvetog Trojstva. Imate neke nove informacije, evo mi smo upoznati da je i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost povećao isto svoj udio u financiranju. Vjerujem da će vam to olakšati kako bi se što brže vrtić zapravo izgradio. Evo, meni je jako drago da je ta inicijativa prije 4 godine od projektanata i od investitora zapravo bila prihvaćena da se vrtić gradi kao nisko energetski. Tada je to možda malo, ne znam, futuristički čak izvučalo. Nije to bilo toliko, energetska učinkovitost nije bila toliko intenzivno na tapeti kao što je danas. Evo, i na taj način smo našli modus za sufinanciranje, a s druge strane smanjit ćemo troškove u budućnosti koje će imati taj vrtić. Dakle, sve je započelo u fazi projektiranja kada smo ostvarili suradnju sa Regeom. I ovom prilikom se najsrdačnije zahvaljujem da su se bili uključili u taj projekt. Dakle, vrtić će imati posebne ovojnice, imat će trosleno staklo, imat će travnati krov, mislim da će biti minimizirani energetski gubici na tom vrtiću i jednim dijelom će koristiti energiju sunca za grijanje sanitarne vode. Eto, odlično, kad se već radi, onda se to napravilo i po standardima zasigurno i Europske unije i vrtić će biti moderan. On je projektiran i po najnovijim pedagoškim standardima, to su dakle znatno veće jedinice nego što su u dosadašnjem vrtiću. Kada bi se ti standardi primjenjivali na aktualni vrtić, u njemu bi smjeli smjestiti svega 40 djece. Sada ih imamo neki 70 polaznika, a u novom vrtiću ćemo moći smjestiti 150 djece. Odlično, evo jedna dobra vijest za nešto možda mlađe stanovnike vaše općine. Da vas još pitam, u Krapinskim Toplicama ovako često se zna reći da je problem parkiranja upravo zbog tih guži. Što će tek biti kad se otvori ovo sve, i vodeni park i možda koji novi hotel? Imate neke vizije i po tom pitanju? Naime, rješavanje tog problema prometa u mirovanju je i dio projekta o kojem smo uvodno bili pričali. Naravno da treba ozbiljno tome pristupiti i prije usvajanja urbanističkog plana definitivno želim naručiti jednu prometnu studiju koja bi vrlo jasno za jedan dulji rok definirala kako riješiti taj problem. Naime, to je s jedne strane problem, a s druge strane ipak moramo priznati to je i ekonomski resurs za općinu. Znate kako je prirodno položen centar Krapinskih Toplica u jednom klancu zapravo, i gdje zapravo imamo užasno puno sadržaja u
zgusnutih na tom prostoru, a premalo parkirnih mjesta. Da li će rješenje biti garaža ili parkiranje negdje na rubu Krapinskih Toplica, pa onda šatl veza do zdravstvenog centra, vidjet ćemo kako će rješenje biti, ali definitivno vrlo skoro idemo na rješavanje toga. Evo, načelniče, da se malo našalimo, možemo malo tih nekih manifestacija ili atraktivnih sadržaja preseliti u Jurjevec. Evo, nedavno smo se vidjeli na lijepoj manifestaciji. Da, evo, čestitam organizatorima Jurjevca. Vidite da je to jedna manifestacija koja je poznata u cijelom Zagorju, a i šire. Drago mi je, evo, da u proljeće počinjemo događanje u Krapinskim Toplicama sa Jurjevcem, u ljetu ćemo imati Battlefest, a osmislit ćemo nešto atraktivno i za jesen. Eto nešto, možda sa vašim kudom ili nešto treće. Pa imamo već nešto u planu. Imate nešto u planu, ne sumnjamo u to. I još ću vas zamoliti za jednu ocjenu Krapinskih Toplica što se tiče komunalne infrastrukture. Pa nešto smo već rekli. Da, jesmo, neke probleme smo već bili dotakli. Naime, osnovni problem je raštrkanost te komunalne infrastrukture. Naime, 17 naselja nešto preko 5000 stanovnika samo u Krapinskim Toplicama na relativno velikoj površini. Dakle, veliki problem je održavanje te komunalne infrastrukture. Rekao sam već da samo za zimsko održavanje smo morali znatne svote ove godine izdvojiti. Revidirat ćemo plan i održavanja i plan izgradnje cesta do kraja godine, tako da ćemo jasno odrediti prioritete prema gustoći naseljenosti i na taj način raditi dalje. Evo, 17 dana prošlo je od kako ste izabrani za novog načelnika općine Krapinske Toplice. Ja vam još jednom čestitam, vidim da ste se odlično snašli i još možda koju riječ o vašem zamjeniku. Ispomenut ćemo da je održana i konstituirajuća sjednica općinskog vijeća, za predsjednicu izabrana Karmelita Pavliša. Dakle, moj zamjenik je gospodin Mladen Antolić, evo, sa kojim evo, vrlo, vrlo dobro surađujem i mislim da je da će jako dobro pridonijeti mom radu u ovom mandatu. On je i vrlo iskusan građevinski poduzetnik, a kao što ste primijetili, imamo ambicije što se projekata tiče, dakle svaka to njegovo poslovno iskustvo je nama definitivno dragocjeno. Nedavno je bila konstituirajuća sjednica vijeća, za predsjednicu vijeća je izabrana Karmelita Pavliša, zamjenika predsjednika Alen Jelenčić. Eto, ja očekujem dobru suradnju sa vijećem i da će podržati moje planove. Evo, na prvoj sjednici sve proteklo u redu. Konstituirajuća sjednica je potekla u redu. Dakle, čeka se druga. Da. Odlično. Ja vam želim još jednom puno uspjeha. Lijepo ljeto u Krapinskim Toplicama, radno ljeto i naravno do neke druge prilike, odnosno do Battlefesta. Lijepi pozdrav. Zahvaljujem, srdačan pozdrav vama i slušateljima.